dobrodošli u pozitivno. Neki kažu da je ima, neki da je nema, ali htjeli mi to ili ne, korona nam je ipak promijenila živote. No oni koji razmišljaju pozitivno, njima nije problem suočiti se sa životnim izazovima. To znaju i mladi u glazbenoj školi u Širokom Brijegu, a zna i naš Miljenko Karačić. Kad se male ruke slože, sve se može, a k tome kad se vedra raspjevana srca slože, onda se još više može. Upravo tako bi se moglo kazati za učenike glazbene škole iz Širokog Brijega i njihove profesore. Zbog epidemioloških mjera ove godine gotovo svi glazbeni događaji su otkazani. No širokobriješki mladi glazbenici nikako nisu željeli otkazati božićni koncert. Ovo nam je 25. tradicionalni koncert koji smo stvarno htjeli, prošle godine smo planirali napraviti to nešto baš u zavodu, u dvorani za svetu obitelj, ali evo, s obzirom na situaciju, na pandemiju svjetsku i tako nije ni nas mimoišla, ali smo se opet osjetili i nekako ne bi mogla zamisliti ovo vrijeme da na neki način ne obilježimo naš božićni koncert, a to je upravo ovo snimanje ovoga, naravno bez publike, sa svim epidemiološkim mjerama i naravno nema, djeca otpjevaju i idu doma, tako nema nikakvih zadržavanja sa svim mogućim mjerama. Evo. Koncert nisu pratili roditelji ni posjetitelji koji uvijek glazbenicima daju posebne emocije. Svoje znanje, glazbenu raskoš i talent ovaj put mladi su pokazali pred kamerama, a onda će preko medijskih kanala i društvenih mreža ipak stići do domova i ozvučiti ih božićnim pjesmama. Pa ova situacija nas je potakla da što još više vježbamo, imali smo dosta vremena za vježbati i sada smo u mogućnosti to pokazati. Ovaj božićni koncert je stvarno svake godine jedna veliko, jako posebna stvar koju iščekujemo svi nekako i jako se pripremamo za njega i stvarno svima nam je drago nastupati na ovom koncertu, tako da svima nama puno znači ovaj koncert. Repertoar je bio raznolik, svoj nastup imali su najmlađi polaznici škole, ali i oni malo iskusniji. Tamburaški zbor pod ravnanjem Joška Sliškovića bio je najveseliji, no i ostali su bili uvjerljivi. Veliki ili djevojački zbor pod ravnanjem profesorice Marije Čolak. Dakle, ide mali zbor pod ravnanjem profesora Marka Salavarde. Također, pripremni, ajmo reći, zbor, to je pripremni, to su malci, isto pod ravnanjem profesorice Marije Čolak. Tamburaški orkestar pod ravnanjem profesora Joška Sliškovića. I tu su solisti, i to baš solisti koji su već osvajali međunarodne nagrade i tako da se ima stvarno šta čuti. Mislim da nisam nikoga zaboravila. Evo, navela sam samo ove koji vode skupno muziciranje. Izvedbe za koncert nisu mogli vježbati uživo, već kroz nastavu na daljinu. Za mlade solista na violini ovo je svakodnevni ugođaj. Nama online nastava apsolutno nije nepoznanica, jer imamo iskustva na nastavi, a onda smo poslije za kolektivnu nastavu koristili sve platforme koje su bile tad, jeli? I jednostavno smo to, mogu reći, fino odradili, ali da je bilo naporno, bilo je naporno, to je bez daljnjeg. Kroz osnovnu glazbenu školu u Širokom Brijegu od osnivanja 1974. godine prošlo je više od 3000 djece koji su uz pjevanje i teoriju glazbe učili svirati jedan od instrumenata, glasovir, gitaru, violinu, flautu, trubu, saksofon, violončelo, harmoniku, orgulje ili tamburice. A božićni ugođaj donosi nam djevojački zbor pod ravnanjem profesorice Marije Čolak. Ako doista želimo biti ljudi, onda moramo barem ponekad pogledati oko sebe i pomoći onima koji su u potrebi. To svaki dan rade u Dubrovačkom Caritasu i zato ih je posjetila naša Sanda Dičak.
Ne morate dolaziti u Caritas. U trgovinama će vas dočekati akcija Dodaj u košaricu kojom se prikuplja hrana i higijenske potrepštine. Njima će se puniti božićni paketi za korisnike. Nudimo našim sugrađanima mogućnost da tijekom spenze koju čine za svoje obitelji odvoje i nekoliko artikala i stave u posebnu košaricu iza blagajna, koje mi onda kasnije nadopunjujemo naše osnovne košarice pomoći koje dijelimo svakog mjeseca našim korisnicima. Paketi su obavezno, moraju vas da biti spremni da našim korisnicima možemo dati mjesečno pojačano sada pakete, tako da ovaj Božić i ovo vrijeme provedu zaista u ugodnom ozračju. A sve više potrebitih. S obzirom na epidemiju koronavirusa i situaciju u Dubrovniku, se nama broj korisnika povećao. Znači, mi smo do sad imali nekih 700 do 750 korisnika na mjesečnoj bazi. On je sad prešao broj od 1000, tako da nam uistinu potrebe jesu veće. I zato i mi izlazimo sve više i više u javnost sa molbom našim sugrađanima da nam pomognu, evo, bilo da doniraju proizvode, bilo da vrše uplatu na račun Caritasa Dubrovačke biskupije, jer razno razne su potrebe naših sugrađana, pa nastojimo onda tako im i pomagati. I oni meni pomažu, daju mi jesti i okupati se i promijeniti sve. Ljudi u Caritas donose i odjeću za potrebite, također i namještaj i ostale kućne potrepštine. Ono što je vrlo važno naglasiti, da što se tiče odjeće i obuće to i kućanskog tekstila, to naši sugrađani mogu donijeti u Caritas. Onda mi to tu razvrstavamo i ponudimo našim sugrađanima, međutim nemamo dovoljno skladišnog prostora za namještaj i bijelu tehniku, stoga molimo naše sugrađane uvijek da nam se jave, bilo putem e-maila, telefona, mobitela i ponude to što imaju i onda mi povezujemo s našim korisnicima. Uz pomoć siromašnima tu je i posudionica medicinskih pomagala. To nam je jedan vrlo, vrlo važan projekt koji je usmjeren ne samo korisnicima slabijeg imovinskog stanja, već svim našim žiteljima Dubrovnika, odnosno Dubrovačke biskupije, pa čak i šire Dubrovačko-neretvanske županije. Za cilj imamo pomoći obiteljima da se skrbe o svojim starijim, nemoćnim i bolesnim osobama, da im što dostojanstvenije prođu ti dani borbe sa bolešću ili starošću. Uz akciju Dodaju košaricu, tradicionalno već tu je i akcija Podijelimo radost Božića. Na pilama čeka kamion, pripremite božićne pakete i donesite ih. Caritas te pakete šalje uvijek u neko teško pogođeno mjesto u Hrvatskoj kojem treba pomoći. Očekujemo, kao i svake godine, naše sugrađane da donesu paket s nekvarljivim proizvodima i higijenskim potrepštinama, koji ćemo onda mi poslati ove godine u Čučerje. To je mjesto u okolici Zagreba koje je posebno stradalo u potresu koji je zadesio taj, odnosno Zagreb i okolicu, u ožujku. U Caritasu se nadaju da će i ovaj Božić osigurati dovoljno božićnih paketa za sve potrebite. Stoga pozivaju građane da se uključe u njihove akcije. Vjernicima je advent vrijeme priprave za dolazak Spasitelja, no advent se odavno proširio i u civilno društvo. Onaj zagrebački je najbolji u svijetu ili možda među najboljima. I onda je normalno da se je o tome napisala i knjiga. U potragu za autorima krenula je naša Marina Fiogabud. Iako je advent vrijeme pokore i priprave za Kristov dolazak, već odavno to je doba i božićnih sajmova, predbožićnog šarenila i veselja. Ako do sada još niste imali priliku posjetiti advent u Zagrebu, upravo je izašla prva knjiga koja govori baš o toj čaroliji. Dvojezično hrvatsko-englesko izdanje donose nam Hrvoje Dečak i Romeo Ibrišević. Točno prije godinu dana su nastale sve te fotografije adventske. Sad gledam, dakle, nema kućica, puno je manje ovih lampica, ali advent se događa negdje u srcu. Nije advent, lampice samo pridonose ugođaju. A taj ugođaj trajno je zabilježio na 120 fotografija koliko je odabrano za knjigu. Kako je želio ovjekovječiti trenutak u sumrak, ali i ujutro, morao je iz Samobora gdje živi dolaziti u ranu zoru. Obišao je sve lokacije u gradu. Od Zološkog vrta gdje je išla kočija Djeda Mraza, čak i Zološki vrt, sami ovi boksovi za životinje su bili ukrašeni, preko
Godnjeg Grada, Zrinjevac, dakle na svim mjestima gdje se nešto događalo, sve sam to obišao. Ja sam dolazio svaki dan, jedan desetak dana, rijeka ljudi je tekla od glavnog kolodora prema trgu, nisi mogao prolaziti, sve mi ovo sad izgleda kao Pavle sam na svijetu, nekako nestvarno mi sve ovo sada izgleda. Tako smo napravili ovu knjigu za koju smo htjeli da ne bude niti preopsežna, nego bude zapravo pravi jedan ujedno i turistički priručnik namijenjen kako ljudima iz Hrvatske i Zagrepčanima, tako možda čak još i više strancima koji znamo puno dolaze u vrlo velikom broju u Zagreb, posebno zadnjih godina. I sigurni smo da će uskoro dolaziti opet, samo kad to prilike dopuste. Pa smo onda napravili glavni dio knjige u kojem smo sa puno ilustracija donijeli nešto o adventu u Zagrebu. Vrlo kratko smo objasnili što je advent i zatim po svim točkama i po svim segmentima adventa obradili ga, znači sve lokacije, sve oblike adventa, gastronomsku ponudu, ponudu suvenira, kulturnu ponudu i sve ostalo što ide uz njega. Opisani su tu i stari hrvatski običaji, zanimljivosti o gradu i u obliku kronologije kratak pregled povijesti Zagreba. Zaista smo ponosni na advent u Zagrebu koji je najviše zalaganjem turističke zajednice grada Zagreba prerastao u manifestaciju daleko izvan hrvatskih okvira. Ja moram reći da sam prije 2 godine bio sa jednom grupom zagrebačkih novinara u posjetu turističkoj zajednici Graca, baš kad je počinjao advent i oni su nas sa ponosom proveli kroz Grac, da kako isto okićen u to doba, i pitali su nas koliko vi imate u Zagrebu adventa. Mi smo u čudu rekli pa mi imamo jedan. E vidite, mi imamo 14. Sad smo mi puni znatiželje se uputili u razgled grada da bismo ubrzo shvatili da svaki i najmanji trgić gdje je nekoliko 2-3 štanda i malo lampica, oni zovu jednim adventom i tako su došli od 14. E pa čak ako i tako gledamo, Zagreb ih ima 16. Ovaj advent nije kao onaj prijašnjih godina, no svi se nadamo da će iduće godine zasjeti u svom punom sjaju, u sigurnosti i bez ograničenja, te nas sve podsjetiti zašto je 3 godine uzastupce ponio titulu najboljeg adventa u Europi. Pitala me kolegica Maja Zrnić, znaš li ti da je Hvar UNESCO-ov otok? Rekao sam kako nisam baš siguran, pa je zato napravila ovaj prilog. Otok Hvar ima čak 5 UNESCO-vih baština. Starogradsko polje, čipka od agava hvarskih benediktinki, procesija za križan. A s ostatkom Primorja dijeli još 2 svjetske baštine, klapsko pjevanje i mediteranska prehrana. Mi ćemo u današnjoj priči krenuti iz početka, iz drevnog Farosa. Manje je poznato da je i sam grad, stari grad, zona svjetske baštine. Stoga smo u obilazak Starogradskog polja krenuli iz grada, u kojem je smješten Muzej staroga grada. Pa evo ovako, ovdje ova naša mala izložba zapravo priču o osnivanju grada. Znači, naravno da su ljudi ovdje živjeli prije dolaska Grka, imamo i neke nalaze iz tog vremena, međutim najvažnija priča nam je zapravo osnivanje grada kada počinje povijest staroga grada, dakle nekadašnjega Farosa, kojega osnivaju, dakle, kolonisti sa otoka Parosa. To je nekakvih 700 nautičkih milja udaljeni otok u Egejskom moru. Veliko plodno polje s dostatnim izvorima pitke vode na otoku omogućili su razvoj bogatog grada. Drevni Faros bio je samodostatan grčki polis. Kovao je vlastiti srebrni novac, trgovao s ostatkom Mediterana. Govorimo zapravo o stanovnicima koji dolaze iz grčke civilizacije. Znači, i sami ste rekli, znači, to je zapravo i početak pismenosti, najstariji nalazi. Pisani spomenika su odavde, dakle, pisani na grčkom jeziku. Jel? Imamo baš jedan žrtvenik zapravo, koji je interesantan. Dakle, on se koristio za libaciju, odnosno za takozvane žrtve ljevanice. Ono što je interesantno za njega je da na njemu je natpis na grčkom, kaže asti. Asti je zapravo onaj urbani dio grada, dakle Hora je onaj agrarni dio, dakle imamo Hora Faru, dakle Faroska Hora, a Asti je onaj gradski urbani dio. U zbirci se nalaze predmeti koji su pronađeni na arheološkim lokalitetima u gradu. Fina keramika, raznorazne zdjelice, soljenke, dakle to se koristilo za nekakve male vrijedne stvari, skifosi, dakle čaše,
za pijenje, zdjele. Dakle, ovo je sva, vidite, to je sve fina crnoglazirana keramika. Grci su koristili vertikalne tkalačke stanove i to su zapravo utezi koji pripadaju tim stanovima. Nakon obilaska muzeja nastavili smo šetnju gradom. Prvo, Stari grad, znate sami, Stari grad je vrlo ravan i nizak. Dakle, evo, jutro smo imali baš veliku plimu. Tako da, evo, recimo, spomenuli ste Srednju kolu. U Srednjoj koli znamo da se mozaik, jer je otkriven početkom 20. stoljeća, pa je ponovo zatrpan. Mozaik se nalazi oko 60-70 cm ispod današnje hodne površine. A grčki su slojevi vrlo tu blizu. Ti su slojevi vidljivi u galeriji suvremene umjetnosti Morija, Mejre Mujičić i Jovana Brajovića. Modernistički dizajn interijera s čeličnim uzdignutim podom otkriva arheološke ostatke rimskog mozaika iz drugog stoljeća, a u drugom dijelu galerije istaknute su ploče grčkog trga iz četvrtog stoljeća prije Krista. Nakon Srednje kole krenuli smo u Remete vrt. Naprimjer, na Remete vrtu, na tom jedinom zapravo lokalitetu u gradu, najveći profil koji imamo je nekih 2,5 metra velik. S tim da kažem, on nam ide dakle od predgrčkih slojeva pa praktički sve do 19. stoljeća. Mislim, složila bi se da je ovdje kontinuitet definitivno ključna riječ. Kontinuitet života, dakle, na manje više istom prostoru, znači već više od 2000 godina. Nije Stari grad jedina takva lokacija, naravno, ni u Hrvatskoj, ni šire, ali zanimljivo je, ima nešto u tome. Mislim da se taj duh i osjeća. Iz Remete vrta put vodi u Starogradsko polje, kultivirani krajolik koji je omogućio razvoj grada, s kojim i danas čini nerazdvojnu cjelinu. Čuo sam za mnoga zanimanja, čuo sam za mnoga stara zanimanja, ali nikada nisam čuo za zanimanje papučoš. A upravo to zanimanje papučoš još je jedna priča o Hrvatima Bunjevcima koje nam redovito priprema naš Josip Stantić. Bunjevka u narodnoj nošnji nije prava ako nema tradicijske papuče ukrašene zlatnim ili srebrnim vezom. Početkom prošloga stoljeća one su imale statusni simbol. Bez unikatnih za nju izrađenih papuča, bunjevka se nije mogla udati. No, to su davno prošla vremena. Danas ih djevojke nose samo na priredbama, nastupima ili vjenčanjima. Dejan Kovač ponosan je ipak što jedini na sjeveru Bačke čuva stari zanat izrade tradicijskih bunjevačkih papuča i time dio bogate povijesti svojih predaka. Ja imam tu čast i privilegiju da izrađujem ove zlatom vezene papuče. Dejan Kovač za sebe kaže da je papučoš, što je stari mađarski naziv za majstore koji su izrađivali ovu vrstu obuće. Početkom prošloga stoljeća u Subotici ih je bilo 50-ak. Jedan od njih, Lazo, svoje znanje prenio našemu sugovorniku. Zahvaljujući njemu ja sam naslijedio njegov stari alat koji je koristio čak i njegov otac. Znači, ja sam praktično treća generacija koja radi sa ovim alatom. I evo, ustrajao sam već 16 godina i sada mogu da kažem da sam zaista pravi majstor papučaš. Izrada tradicijskih ženskih papuča nije posao od kojega se danas može živjeti. Dejan radi po narudžbi i zato je alat prenio u predsoblje obiteljske kuće koje povremeno pretvara u malu radionicu. Iz našeg podneblja, sa naših salaša, što se moglo naći u prirodi i od normalno životinja, pošto je ovo životinski krupon, znači od goveđe kože. Krupon od goveđe kože bez kojeg se ne mogu zamisliti ove papuče, ovo je podloga, znači đon. I ja taj đon trebam najprije da pokvasim, pošto je on prilično tvrd dok je suv, i tek kad ga pokvasim ja onda mogu da ga bušim i pripremam za šivenje. Kad god ih završim i kad vidim ta ozarena lica mladih cura koje dođu kod mene naruče ovakve papuče, da li za folklor, da li za svadbu, možda neka mlada dođe sa svojom svekrvom, pa je svekrva naruči crvene vezene zlatom papuče i zna se da je to naš tradicionalni običaj za svadbu u ponoć, da mlada skida bilu haljinu
i oblači crveno ruvo i na nogama mora imati crvene zlatom vezene papuče. Finiš ovih papuča posle 3 dana znojenja je da se uglačaju, ali to treba muški uvatit. To ne može samo tako milovat, već treba redovno muški pritisnit. Naš sugovornik bio je folkloraš Hrvatskog kulturnog centra Bunjevačko kolo. Tako je upoznao suprugu, ali i razvio ljubav prema običajima i starim zanatima. Pa svakako da je to kulminiralo na folkloru, jer smo bili stalno u kontaktu sa našom tradicionalnom bunjevačkom nošnjom i kada sam video u kakvom lošem stanju su te bunjevačke papuče, pošto zna se da u folkloru uvek besparica i uvek nema se novaca, jednostavno me nanukalo to da ajde pokušat ću i ja da radim jedan ovakav stari zanat da bi obnovio bunjevačkom kolu papuče pa i ostalim kudovima i kulturnim centrima. Izrađivanjem papuča Dejan Kovač razvio je talent i za druge manualne vještine. Radio je kao aranžer u cvjećarama, a bavi se i dekoriranjem prostora u svečanim prilikama. Ovo je priča o čovjeku sportskog duha, ali njegova veličina je u tome što kao rukovoditelj nije htio davati otkaze radnicima, nego je radije napustio poduzeće u kojem je radio. Ostalo će nam reći Silvio Stilinović. Ovo je borilačka veština Nanbudo. I ne, nije snimljeno u Zagrebu, Rijeci, Splitu ili nekom drugom velikom sportskom gradu. Zlatko Ređić, jedan od najvećih majstora toga sporta u Hrvatskoj, a vjerojatno i šire, živi u Okučanima. Tako je mjesto od 2000 stanovnika postalo velika točka u svijetu borilačkog sporta. Par godina trajalo dok sam ja dobio prostor u školi, ali evo na kraju se sve to isplatilo da ono ukratko, ja bih rekao dvoje tačke medalja na nacionalnim natjecanjima, svjetsko zlato, europsko zlato, srebro, tako da stvarno u klub donijeti medalju sa jednog svjetskog, zlatnu medalju sa jednog svjetskog prvenstva, oni su to nekako toliko skromno prezentirali, nije bilo ništa ono sada, wow, da se sad to diže u nešto, smatrali da je to za sav trud i rad i način na koji su pristupali, ima to bilo normalno. Da se mene pitalo, to bi davno možda i prestalo. Yeah, zbog toga. A na kraju bude jako lijepo, jel? Vidim koliko to djeci znači i za ovako malo mjesto je to ipak velika stvar. A osim toga i čuvam i djecu, odvede ih na trening. No i za sportskih uspjeha Ređići nam otkrivaju tešku životnu priču prepunu topline i upornosti. Oboje su bježali od rata iz Bosne i Hercegovine. Zlatko, koji je tada bio u JNA, 2 puta je jedva izbjegao smrti. Našli su se u Beču. Mi smo se našli u Beču. Da, došlo je isto, beta, sasvim slučajno. A moja mama je mijenjala kuću, tad su svi iz Banja Lučkog kraja mijenjali kuće i tako da je ta kuća bila prazna, pošto smo bili tamo, a uvijek te srce vuče među svoje ljude nekako. Ja. Znači, bila sam 5 godina u Austriji. Ja sam imao tu sreću, hvala Bogu, da niko od nas ni od obitelji nije, bez obzira što je bilo stvarno ono, što kažu filmski neki scena i situacija, ali eto, hvala Bogu, živi smo, zdravi smo, izvukla se cijela obitelj, nekako smo se iz sveg tog zla maknuli i eto, život me donio jednostavno u Okučane. Mnogi u Okučanima znaju kako je Zlatko s ulica sklonio 100 djece potičući ih da se bave borilačkim sportovima. Bilježimo i jednu važnu crticu. Iako je bio voditelj trgovine jednog poznatog lanca, dao je otkaz, da ne bi morao drugima dijeliti otkaze. Pored toga počele se dešavati stvari koje su bile isto neprirodne, da se s druge strane štite ljudi koji su nanosili direktno štetu, recimo. I onda su to stvari koje meni, to nije moj nivo i ja sam rekao ne mogu, ne želim to raditi. Krenuo u tu neku novu priču, kažem, nisam se pokajao i evo, hvala Bogu. Danas su Ređići poznati i po ekološkoj i poljoprivrednoj proizvodnji, a počelo je s malim vrtom i Zlatkovom nadnicom od 50 kuna. I znam, sjećam se dobro, kad sam znao doći donijeti 50 kuna kući, onda stavimo to ispred sebe na jedan mali stolić i onda Snježana i ja sjednemo, jedno s jedne, drugo s druge strane, onda gledamo u ti 50 kuna. Šta sad? Šta? A onda skupimo pola pileta, kupimo si kruha, kupimo si, još nam ostane 10 kuna da platimo struju. Kažu najviše starih sorti voćaka. Zato, pod debelim navodnicima,
okrivljuju našega umirovljenog kolegu, novinara HTV-a Vijeku Hudolina, vrsnog stručnjaka za stare sorte. Mi stvarno nismo znali što mi želimo. Mi smo htjeli posaditi 30 voćkica. Mm. I onda se moraš educirati, vremenom naučiš. Nešto savjeta, puno savjeta smo dobili od njega. U biti svaku voćku koju smo sadili, on je bio tu. Kad sam vidio tu parcelu, ovo je na kojoj smo sad ovdje, rijeku ovu, on mi je silno, joj super, tu ćemo raditi ljetni kamp za klub, za klince. I ta priča je krenula prije 3 godine u stvari. Kad smo prvi put napravili tu Nambudo kamp, znači to je kamp gdje jedan vikend svi članovi kluba, od onih mali od 4-5 godina do ovih odraslih, budemo 2 dana. Znači imamo kamp, tu se postavi šatorsko naselje. Djeca se razišla na sve strane svijeta. Ostala samo najmlađa, osnovnoškolka. No Snježana i Zlatko kažu da se oni neće razbježati. Ostaće u Okučinima, jer tu su stvorili svoj raj na zemlji. Tko imalo prati sport, zna kako je Split grad uspješnih sportaša. Ako mislite da nema novih snaga, varate se. Sve će nam pojasniti kolega Branko Dobrota. Na splitskim Pujankama trofejni klub priprema nove uzraste vrhunskih sportaša. Džudo je mladim Splićankama sve zanimljiviji. U našem klubu, Džudo klub Pujanke, najviše su ženski uzrasti i tu najviše imamo rezultata, ali ni momci ne zaostaju. Jako puno ima djece, mladeži koji treniraju džudo, tako da mislim da perspektive ima. Moja mlađa sestra je prva počela trenirati, znači treneri su došli u moju osnovnu školu tu na Majaše i mama je rekla da ti sa sestrom proba, jer sam prije toga stvarno sve sportove probala i nije mi se baš neko svidio puno. I eto, tako sam došla na džudo, bilo mi je zanimljivo i već nakon 2 tjedna je bilo natjecanje, nakon sam bila prva i meni je to bilo wow i evo, ostala sam se do sada. Ni pandemija nije omela Karlu na putu prema svjetskom džudo vrhu. Svakoga se dana priprema za Masters turnir, sraz najboljih 36 džudašica sa svjetske rang ljestvice. Mislim, na kraju je ispalo sve super, odlično, ali ostatak kluba nije uspio trenirati na onoj razini koji bi trebao. Kadeti, juniori nisu ostvarili svoj potencijal, nisu imali natjecanja. Jedino ovi koji su najbolji, znači sportaši prve kategorije, uspjeli su nešto napraviti. Ima 2 tjedna sam osvojila broncu na Europskom prvenstvu za seniore, imam svjetsko zlato u kadetima, svjetsko srebro u juniorima i evo također imam mjesec dana u Poreću na Europskom prvenstvu za mlađe seniore sam osvojila srebrnu medalju. Pored sportskog života u čudnoj godini s koje je izvukla maksimum, Karla uspješno plovi i studentskim vodama. Pa osim džuda, trenutno sam na 3. godini pomorskog menadžmenta na Pomorskom fakultetu u Splitu i mislim da mi je to dovoljna okupacija uz džudo. Nastavak odličnog puta i velikih mogućnosti mogao bi Splićanku Prodan dovesti i do olimpijskih igara u Tokiju. Dragi gledatelji, evo jedne misli za kraj. Ne možete očekivati da vas svi vole, jer neki ne vole ni sami sebe. A vi dalje budite uz nas. Potražite nas na društvenim mrežama i platformi HRTi. Pišite nam na adresu pozitivno@hrt.hr. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.